Dobro večer, poštovani gledaoci. Danas se obilježava 32 godine od Plišane revolucije u Čehoslovačkoj. Na današnji dan, 1989. godine, desio se događaj koji je i za tadašnju zajedničku republiku označavao početak nove ere, kraj vlade jedne partije i povratak demokratskim principima i vrijednostima na kojima je Masarihova Čehoslovačka 1918. godine i nastala. U duhu saradnje sada nezavisnih samostalnih država Češke i Slovačke, zadovoljstvo mi je što prvi put u Fokusu i uopšte u studiju televizije Crne Gore mogu da pozdravim ambasadore Češke i Slovačke. Sa nama večeras ambasador Češke Karel Urban i Slovačke Boris Gandel. Gospodo ambasadori, dobrodošli u Fokus. Dobro večer. Hvala na pozivu. Hvala na pozivu, dobro večer vama i poštovanim gledalcima tako isto. Mislim da će našim gledalcima biti interesantno i kazala sam u najavi, drago mi je da ste ovdje zajedno u studiju kao predstavnici, ambasadori sada nezavisnih država, ali evo prilike da podsjetite na to nekadašnje vrijeme zajedničke države Čehoslovačke. Dobro večer još jednom. Ja bih želio da kažem da taj projekat zajedničke države Čehoslovačke je bio uspješan, da smo bili zajedno 74 godine i posle Plišane revolucije došli su neki novi izazovi, neke nove ambicije i nova volja da nastavimo nekim svojim putem. Taj razlazak Čehoslovačke je pratio cijeli svijet i ponosni smo na to da smo dobili čestitke i priznanja. Primjer, razvod za primjer, kako bi rekli. Da. Za nekako kultivisano razdvajanje. I želio bih da istaknem da već tokom razdvajanja smo radili na dobrim budućim odnosima. I isplatilo se. I mi smo dobili najboljeg mogućeg susjeda i najboljeg mogućeg prijatelja u Slovačkoj. O našim dobrim odnosima svjedoči činjenica da su veoma česte posjete najviših državnih zvaničnika i sada, na primjer, u posjeti Češkoj je predsjednica države Slovačke Zuzana Čaputova. Evo, ambasadore Gandel, možda iz iskustva Slovačke da kažete kakva su sjećanja na taj period i na ono što sada imate. Znači, dvije samostalne, nezavisne države, ali koje veoma su i dalje bliske. Prije svega čestitam državni praznik mom dobrom prijatelju, kolegu, ambasadoru Karelu Urbanu, koji je zajednički praznik ove Plišane revolucije. I moram da kažem da iskustvo imamo najbolje ako smo živjeli u jedne države sa Česima. Isto kao i Plišana revolucija koja je prošla mirnim putem i naš rastanak sa Česima je bio miran. To treba procijeniti i do podjele je došlo, treba da kažem, bez referenduma. Ako bi je bio ovaj referendum, ja ne znam kakav bi je bio rezultat, ali to je već prošlost, ne znamo o tome. Na podjele zemlje se u tom trenutku dogovorili dva najjačih političara, dva predsjednika vlade. U Slovačkoj to je bio Vladimír Mečiar, u Češkoj to je bio Václav Klaus, koji su potpisali sporazum o podjele republike i stoji o podjele imovine u razmjeru 2:1, jer u Češkoj je živjelo dva puta više stanovnika nego u Slovačkoj, 10 miliona i 5 miliona, što ja mislim da to je bilo korektno. Posle ove Plišane revolucije mi smo živjeli veoma mirno, veoma dobro. U nekom trenutku su počeli neke svađe među političarima iz obe strane. Jedni su imali osjećaj da su iskorišteni iz druge strane, drugi su nekad imali neki osjećaj da plaćaju više u federalni budžet nego je potrebno i tako dalje. Ništa važno. Ja mislim da ništa bi se ne dogodilo ovdje ozbiljno kao je bilo u tom vremenu, nažalost, u zemljama bivše Jugoslavije. Ništa tako. Ali došli smo do tog trenutka kako smo se razdvojili. Jedan od naših političara se malo šalio kad je kazao da odnos među Slovaka i Čeha je bio nešto kao skladan brak, ali federacija se ponašala kao tašta. Tako da moram da kažem da posle našeg rastanka naši odnosi su bili možda još bolji. Danas imamo, mislim, da najbolje odnose nego što je to danas. A još jednog političara našeg bih sam želio da citiram. U tom smislu to je bio bivši isto predsjednik vlade Mikuláš Dzurinda, koji je nakon našeg rastanka rekao da sa Česima sad imamo ne jedno, nego dve fotelje u NATO-a i u Europskoj uniji. Što može da zvuči kao neki vic, ali je na tome i dosta istina. Iako ste sada samostalne nezavisne države, kažem opet veoma bliske, možemo slobodno reći da ste opet zajedno u evropskoj porodici. Tako je. Evo, 17 godina jedna i druga država, 2004. godine ste pristupili Evropskoj uniji. Možete li evo i našim gledalcima da kažete ta iskustva koja ste imali na tom putu ka pristupanju Evropskoj uniji? Želio bih da kažem da taj put je bio dug i bio je mukotrpan. Trajao je 8 godina, što mislim da je dugo. I o tome da je bio mukotrpan svjedoči također, na primjer, izvještaj Evropske komisije sa 1997. godine, mislim za Češku, koji je bio dosta kritičan i mislim u dosta tačaka. Na kraju krajeva 2004. smo zajedno sa Slovačkom stupili u Evropsku uniju, u evropsku porodicu. Možda bi bilo zanimljivo da u strukturi Ministarstva vanjskih poslova mi smo imali tada glavnog pregovarača. Znači da on je bio prvi pomoćnik ministra vanjskih poslova i mislim da je bilo fino da je bio uključen, da je imao sve potrebne informacije. Ulaskom u Evropsku uniju mi smo dobili tu mogućnost da sjedimo za stolom za kojim se rješavaju probleme Evropske unije. I također smo se susreli sa novim idejama, sa međunarodnom saradnjom i dobili smo reformu pravnog sistema. I što mislim da je najvažnije, potpuno smo promijenili način naših mišljenja, razmišljanja. Mislim da smo postali više samopouzdani i možda ćete imati neka pitanja šta smo... Koje su to, naravno. Evo i možda sad prilika ambasadore Borise da kažete šta je Slovačkoj donijelo to članstvo i uopšte te vrijednosti koje baštinite sada kao dio evropske porodice. Donijelo je tamo nama dosta, ali u početku bih želeo da kažem da naša priča nije bila toliko jednostavna kao u Češkoj. Jer mi smo imali u 90-ih godina vladu na čelu koji je bio jedan kontroverzan političar, predsjednik vlade o kojima smo već pričali, Vladimír Mečiar. I zbog kojih metoda upravljanja smo bili u jednom trenutku u neke međunarodne izolacije. U tom vremenu je američka ministarka vanjskih poslova, gospođa Madeleine Albright, rekla nakon Slovačke da mi smo neka crna rupa na karti Evropi. Što je bilo, nažalost, u tom trenutku i istina. Ali ste se onda uozbiljili, demantovali i u kratkom roku završili posao? Da, tako je bilo. Naljutili ste se opasno, valjda ćemo i mi. Primjer za te vremena. U 1997. godine je bio u Madridu summit NATO-a u kojem se očekivao ko će dobiti poziv da bi bio sljedeći član ove alijanse i ko će mora čekati da iskoristi je dobio ovu priliku kasnije. U Madridu su bili na kraju dve grupacije. U prve su bili naši dobri prijatelji komšije, Češka, Poljska i Mađarska, koji su dobili taj poziv tamo. Naravno, mi smo imali interes da stižemo u NATO zajedno, ali nismo bili ni u toj grupi. Onda je bila druga grupacija kojima je bilo rečeno da malo treba da sačekate, da uradite još neke potrebne i neophodne reforme i možete da računate da dobijete poziv kasnije. Nažalost, Slovačka nije bila ni u toj grupi. Niko ne želio da priča u tom trenutku sa nama, što je bilo za nas dosta frustrirujuće. Zbog toga u 1998. godine Slovačka je bila u neke političke raskrsnici. Ako bi je bio pobjedio, tada predsjednik vlade Vladimír Mečiar je nastavio na ovom putu. Ja sam danas, mogao bih reći, siguran da ne bismo krenuli prema zapada. Na sreću, to se promijenilo. Dobili smo novu vladu, ako je Mečiar i pobjedio, ali ne imao dosta kapaciteta da formira neku vladu. I onda je pobjedio Mikuláš Dzurinda, koji je formirao vladu, a koja nije bila u lakoj situaciji. Jer to je bila dosta široka koalicija, od levice preko centra do desnice. Da, ali sa zajedničkim zadatkom, čini mi se. Sa zajedničkim zadatkom. Mi smo želili da ponovimo... I ciljem da želite da postanete dio Evropske unije. Da, i želili smo da dobijemo opet povjerenje kod zapadnih naših partnera. A na tome smo radili, naravno, naporno. Kako se govori da što te ne ubija, da to te ojača, to je bio i taj slučaj Slovačke. Mi smo znali kako je to da živimo na ivici nekog demokratskog evropskog društva. Ako druge partnere ne žele da pričaju sa nama. I mi nismo želeli da to se ponovi. A onda smo dobili priliku da počnemo ove razgovore za Evropsku uniju kasnije nego naši prijatelji iz Češke, Mađarske, Polske i druge. A to je bilo u decembru 1999. godine. I mi smo znali da mi moramo da iskoristimo tu priliku i da uradimo sve što je potrebno za to da bismo ispunili sve naše obaveze. Tada je bila odluka da će biti sistem regate i sve možemo da napredujemo toliko brzo. Svakome po zasluzi. Da, kako je to moguće. Sjećam se da u jednom trenutku smo bili dalje nego naši prijatelji iz Češke. Ali to nije bilo to najbitnije. Najbitnije je bilo da bismo dobili, da bismo sve ispunili, da bismo stigli u Evropsku uniju. Sjećam se da u tom vremenu je bio u Slovačkoj na posjeti predsjednik tadašnje Evropske komisije Romano Prodi, koji je nakon svojih razgovora u Bratislavi rekao: pa vi Slovaci, vi ste baš čudan narod. Sa svima kojima sam pričao, ja sam samo čuo za poglavlja. Koliko ste poglavlja otvorili, koliko ste zatvorili, gdje imate kakav napredak za ove poglavlja, samo poglavlja, a još jednom poglavlja. Kaže, pa to nije normalno. Kaže, vi više pričate o poglavljima nego o futbalu ili seksu. Ono to možda zvuči kao neki vic opet, ali nije, tako to je bilo. Ali mi smo sve radili za to da bi nismo izgubili to vrijeme, jer smo ga izgubili u 90. godina kada se odlučivalo o budućnosti našeg regiona. Ja, interesantno. Evo vidite, negdje se osvrnuti na te stvarno nada sve bitne i zanimljive momente. I negdje onda ja sad pokušavam tu paralelu da povučem do suštine ovog našeg razgovora, a to je da se naslanimo na ono gdje je i šta radi trenutno Crna Gora i šta može da očekuje. I mi, eto, pregovaramo, zatvaramo ta, odnosno, evo, zatvorili smo ta 3 poglavlja, otvorili smo sva, želimo da postanemo dio Evropske unije. Da li vi prepoznajete tu energiju i želju koju je Slovačka imala u tom periodu? Prije svega želim da kažem da Crna Gora predstavlja jednu uspješnu priču kojoj nova moderna istorija se piše od 2006. godine. I srećan sam da i zahvaljujući ulogama slovačkih diplomata koji su odigrali tokom referenduma gospodina Miroslava Lajčaka i Františka Lipke. Prethodna vladajuća garnitura, kako ste već rekli, je uspjela da otvori sva poglavlja, a zatvori 3 od njih. Čak u mnogim poglavljima je pripremila njih tako da su tehnički spremni da se zatvore danas, ali sad imamo novu metodologiju koja mora da se poštuje. I sad se zatvaraju ne samo poglavlja, nego svi klasteri. Tako je. I prije svega je potrebno ispuniti privremena mjerila u poglavljima 23 i 24. Da, kroz to se sve ostalo vrednuje. Tako je. Tek nakon toga bit će moguće nastaviti sa zatvaranjem drugih poglavlja i klastera. Šta želim da kažem? Prije svega E, to je ta tehnika. Ali da li mi imamo sad ovu tu strast i želju da privedemo ovaj posao do kraja? Da. A sad što želim da kažem? Ja ocjenujem da lidera 3 izbornih lista, gospodin Zdravko Krivokapić, gospodin Aleksa Bečić i Dritan Abazović, su potpisali sporazum u septembru prethodne godine, što je jedan od bitnih strateških ciljeva njihove vlade je ulazak u Evropsku uniju. Ali vidjeli ste ovogodišnji izvještaj Evropske komisije, neću da ga više komentišem. I, nažalost, to je bilo, mogu da kažem, u papiru, recimo. Kakav problem, na primjer, ja sam tamo video? To je bio kad parlament je odobrio zakon o tužilaštvu, ako nije poštovao sve preporuke Venecijanske komisije i Europske unije. A što? Opet se vraćat ću za primjer za Slovačke. Mi smo u tom trenutku znali, ako smo dobili tu priliku, da moramo da ispunimo sve. Da treba da odobrimo sve zakone, da uradimo sve reforme koje su bili bitne, ako nisu bili popularne za nas. I ne sve nama odgovaralo. Ali morali smo da naše zakone su odgovarajuće legislative Evropske unije. Da, usvojiti Evropske legislative. To je tako. Tadašnji predsjednik vlade, Mikuláš Dzurinda, ako smo pričali o tome kasnije, mi je rekao da je bio 100% siguran da ukoliko uradio sve neke korake koje nisu bili popularne, da neće nastaviti sljedeći mandat kao predsjednik vlade. Ako to nije bilo popularno. Ali rekao je, pa moja filozofija je bila da državne interesi su više partijskih. I kakav je bio rezultat? Birači su odlučili zašto se to sve uradilo, da li to je za budućnost njihov, za budućnost njihov djeca, da žele da je život u Slovačkoj bolji nego do tada i dobio opet priliku da nastavi ovaj red. Što ja želim da kažem, da nažalost ne vidim takvu volju sad u Crnoj Gori. A pozicija nije laka za vladu. Gdje je problem? Šta je problem ovog našeg društva u tom dijelu odlučivanja da se te stvari završi? Problem je sad u tome što vaša vlada trenutno ne ima podršku opozicionih poslanika, što je normalno svugdje u svijetu. Ali nema ni podršku ni koalicijonih poslanika, što je problem. To znači da nema u parlamentu većinu. I kako da riješimo onda tu krizu u kojoj se nalazimo? Znate, šta više je problem što u slučaju više poslanika dosadašnje većine postoje neke ozbiljne sumnje da li njihov strateški cilj naravno je ulazak u Crnu Goru ili ne. A to je bilo i negdje polazno pitanje da se jasno odredimo da li je to ta priča koju želimo da pričamo. Na kraju mnogo od njih javljaju da njihovi partneri su na istoku ili na zapadu. A onda to je teška uloga za vašu vladu. Ako nema većinu u parlamentu sa kojoj može da računa, da napreduje preko Europske unije, onda to je problem. A to je sadašnja situacija. Evo, ambasador je možda, naravno. Kratko bih dopunio jednu stvar. U teoriji u parlamentu ima 100% poslanika koji hoće ulazak Crne Gore u Evropsku uniju. Da, i to imaju u svom programima. Sa svima sa kojima pričamo, kažu to je jasno i jednostavno. Ali taj put u Evropsku uniju ide bok po boku sa ulaskom i u tom euroatlantskom integracijom. Tamo mi vidimo neke razlike. Znači da vi ste postavili to pitanje šta sad, kako, kakav može biti neki izlazak s ove situacije. Ne vidim nekakav drugačiji nego samo neki pošten dijalog između svih igrača, svih koji moraju prema građanima da snose neku svoju odgovornost, jer to je njihov posao. I želio bih da istaknem da u društvu između građana mi ovu energiju vidimo, jer ima 70%. Tako je, kao nikad ranije, ta podrška tako je jača. Znači da, možda to je nešto... A to bi trebalo da bude glavna vodilja upravo ovom društvu, da ostvari ono što građani negdje žele, jer građani žele viši standard, žele pravednije, bolje društvo. I zaslužuju valjda. Ja mislim da svi su zajedno u tome da svi hoće da žive bolje. Da imaju njihova djeca bolji život. Bez neke razlike tih nekih političkih prioriteta. Znači da ovo mora biti neki zajednički cilj i kao tome cilju moraju svi da idu šta brže. Pa sad na tom putu gdje vidite te prioritete? Koji su prioriteti da bi se pomjerilo sa ove mrtve tačke? Ja sam već kazao da taj dijalog mora biti, nije moguće da političar kaže ja ne mogu da pričam sa nekim drugim kolegom. Da, ali svi pozivaju, evo i vaše zemlje koje su članice Evropske unije, dakle sve te države pozivaju na unutar crnogorski dijalog, ali očigledno da ovdje bar ne može taj dijalog da zaživi i da se ostvari u pravom smislu riječi. Ja mislim da posle ovih promjena koji su se desili posle izbora, posle parlamentarnih izbora, možda moralo doći do neke teže situacije, ali vi imate historiju multietničkog, multivjerskog društva. I s time se ponosimo, zaista. To je nešto što jeste za dobrosusjedske odnose i dosta zahvalnu poziciju sam u tome koje nam idu u prilog. Politička pluralnost znači da ima velike šanse da se prođe ovaj period o kojem sad pričamo i na kraju krajeva da se svi dogovore. To ne vidim nikako drugo. Da, ja se slažem sa mojim kolegom i prijateljom Karolom Urbanom, jer dijalog to je jedina mogućnost na tom pravcu. Ako da se političari odgovorno dogovore i da nađu neki kompromis. Ako je ambasador Urban rekao tima brojevima 70-80%, ja moram da kažem da to ne su vještački formirani brojevi. To je moje iskustvo lično, ako ja dosta pričam ovdje i ne samo sa političarima, nego i sa, rekao bih, običnima ljudima. I ja se ne sjećam da bi neko od njih mi nekad je rekao da ne želi ulaz u Europsku uniju. To je to što smo rekli, da žele bolji život za sebi i svoje djeca i unutra. Da, ali da mislite da je to teorija? Ne, to nije teorija. To nije teorija, ali sad je pitanje kako da može da Crna Gora da ulazi u Europsku uniju. Šta je potrebno? Prije svega je potrebno da ne gubi vrijeme. Jer podsjećam samo da prethodna komisija, na čelu sa Jean-Claude Junckerom, njihov prioritet nije bilo proširenje Evropske unije. Da, jasno su stavili do znanja za njihovo vrijeme, nema ništa od te priče. Sad ima Crna Gora ovu priliku. Ursula von der Leyen je na početku rekla da proširenje njihov prioritet. Da neće biti konačno bez država Zapadnog Balkana. Tako je. I završi se njihov mandat 2024. godine. Onda Crna Gora mora da koristi ovu priliku, da uradi sve bitno što je potrebno da ispuni svoje obaveze. Kakva je situacija? A možemo li u tom periodu da se desi, eto, a ne mora znači da se neće, evo i kod vas šta se desilo, evo malo prije smo negdje kazali da su čuda moguća i da je zaista volja i želja mogu što šta da urade. Neće to biti lako, ali sve je moguće. Pazite, sad, kako sam rekao, vlada nema podršku u parlamentu. Nema sad 47 poslanika koji nju podržavaju. Formalno da, ali vidimo da ne. Ako se dogovore da ova koalicija nastavi dalje, to će biti sve potpuno legitimno, jer to je rezultat demokratskih izbora koji su bili u augustu prethodne godine. Da li bit će takva koalicija u parlamentu proevropska? Pa ima možda neke sumnje iz tih razloga o kojima sam pričao. Ali postoji mogućnost drugačija. Ja sam siguran da je u parlamentu je više partija koje iskreno želi ulaz Crne Gore u Evropsku uniju. Ako se dogovore, ako možda biće nekako operacija među njima još u ovom mandatu ili recimo posle nekih prijevremenih ili redovnih izbora i onda u tom smislu prijevremenih, ako pričamo do kraja mandata 2024. godine, i onda imaju većinu, onda ovaj pomak je mogući. Ako bi su dobili i ustavsku većinu, baš bolje, nego za neke promjene, neke reforme je potrebna nije samo većina 41 poslanika, nego ustavska. Tako da ova mogućnost postoji. Onda samo ljudi ili političari moji odgovorno reci da želimo da napunimo ovaj strateški cilj. I ja sam bio srećan ako bi sam iz Europske unije nekad čuo ba Crnogorci to je jedan čudan narod, nego sve vrijeme pričaju samo o poglavljima, više nego o fudbalu ili seksu. To je to. A recite mi sad onda u tom narednom periodu, odnosno, spomenuli ste, evo, vratit ću se na ovo, ako svi žele, oni u svojim programima, kao što sam i malo prije rekla, imaju svu Evropsku uniju kao adresu gdje vide, ali ima li ta Evropska unija alternativu u slučaju onih koji smatraju da u sadašnjim okolnostima, suočeni sa brojnim izazovima sa kojima su, pa često čujemo formulaciju kao nikada do sada, s obzirom da sada imamo i COVID krizu uz, naravno, i ekonomsku i migrantsku, koje su sve tu negdje prateće, koliko je jednostavno moguće da se Evropa bavi jednom takvom politikom kao što je politika proširenja, za koju uvijek podvlači da je najuspješnija, ali koliko ostavlja prostora da se njome bavi i da li onda ovi negdje koji su, ajde, u nekoj ruci skeptici, možda traže neke druge rješenje i neka druga globalna prestrojavanja i traže partnere na nekim drugim stranama. Sve je moguće, znate. Politika to je umenje umjetnost mogućeg. Evropska unija možda nije savršena, ali do danas niko nije našao ni jednu bolju grupaciju u Evropi. A što sad vidimo? Mi sad vidimo da Evropska unija samo riješi ozbiljne probleme, kao je imigracija i pandemija COVID-19. Ozbiljno se bavimo ovima pitanjama. Ali želimo i iskreno ovo proširenje Evropske unije, jer proširenje Unije istovremeno znači i proširenje stabilnosti. Da, i da ta politika još uvijek živi. Tako je. I to je to. Danas je sve ovo ovdje na stolu. I treba da se to iskoristi. I znate, mi možemo da pomažemo u mnogima tehničkima pitanjama. I sad u ovom trenutku mi imamo neku saradnju naših stručnjaka sa vašima da pripreme tehničke ove pitanja u poglavljima i klasterima. Ali što se tiče ovih političkih pitanja, to trebaju da sve da urađuju odgovorno političari. Da, da je sami da riješe posao između sebe. Evo, izvolite mi sad. Samo kratko ste postavili pitanje da li postoji neka alternativa. I uvijek čujemo da nema alternative, samo evropski put. Malo provokativno rekao bih da uvijek postoji neka alternativa, ali pitanje je da li će biti bolja od ove o kojoj sad pričamo. Jasno, precizno. Znači da za nas to je jedini put. Možda malo kratko, potrebno je da se Crna Gora sad fokusira na reformske korake. Ima potpunu podršku Evropske unije, ima potpunu podršku Sjedinjenih Američkih država sad. I potreba... Mislite da je sad jasno, izvinite što prekidam, dolaskom specijalnog izaslanika za Zapadni Balkan, da je ta potpuno jasna strategija Sjedinjenih Američkih država prema ovom prostoru. Tako je, tako je. I suština je sad u oblasti vladavine prava. Znam da možda to malo zvuči kao neka već prazna floskula, jer to pričamo svakog dana, ali vladavina prava to znači jake i otporne institucije. Može doći do nekih promjena u društvu, ali institucije moraju da rade profesionalno, odgovorno i to bez obzira na neke promjene. Znači, to je neka naša stabilnost. I naglasio bih da je širok dijalog o vrijednostima koje vas spajaju ili nas spajaju, jer ovo nije samo priča za Crnu Goru. To je za nas sve. Da, pogotovo za Češku koja će u drugoj polovini naredne godine preuzeti predsjedavanje u Savjetu Evropske unije i negdje mi je interesantan i taj podatak da uprkos i ovoj situaciji sada u vašoj zemlji i podnešenom ostavkom premijera Babiša, da negdje je kazano da će Češka slijediti taj svoj prioritet i da će bez obzira koja politička grupacija bude na čelu jasnu imati viziju da podrži priključenje država Zapadnog Balkana Evropskoj uniji. Mi dugoročno podržavamo politiku proširenja Evropske unije, jer za nas to znači stabilnost regiona i Zapadni Balkan. To je neki logični dio Evrope. I tako ćemo nastaviti i u budućnosti. Ja verujem da ovaj ključan prioritet naše vanjske politike neće se promijeniti. I taj fokus će biti u drugoj polovini 22. kada predsjedavamo Savjetu. Pa ćemo se družiti. Još će biti tema oko ove evropske priče. Nadam se da ćemo do tad se pohvaliti sa dosta urađenim. Evo, na kraju smo emisije. Kratko, saradnja. Kako vidite? Željela bih da davam priliku i kratko da najavite ono što se dešava narednih dana u susret, odnosno povodom praznika. To su dani čehoslovačkog filma i gledalci mogu i eto na taj način da se upoznaju kroz ovo što smo govorili na početku emisije, kroz veoma inspirativne filmove koji govore prvenstveno o ljudskim pravima, ako se ne varam. Tako je. Drago mi je da smo mogli zajedno organizovati taj filmski festival. Želio bih da sve gledalce pozovem. Taj festival počinje sutra. I imat ćete priliku da vidite tri filma sa tom temom ljudskih prava. Tri češka i jedan slovački film, je li tako? Dobro, ali to je u teoriji, ali to je nekako produkcija. Znači da u ovim filmovima ima dosta slovačkih glumaca. I to nije samo to što sa dragim kolegom, gospodinom Borisom, radimo zajedno. Znači da to je samo jedan neki primjer. I što se tiče neke saradnje između Češke i Crne Gore, tradicionalno je ta saradnja odlična, što ne znači da ne može biti bolja. Naravno, uvijek može. Istaknem da naprimjer u nekoj ekonomskoj saradnji naglasio bih znanja čeških firme u oblastima zaštite životne sredine, modernih tehnologija i saobraćaja i naravno u turizmu, jer Česi su česti gosti u Crnoj Gori. Ambasadore, saradnja, evo i filmovi, da kažem našim gledalcima, ulaz u Cineplex je besplatan. Da, tako je. Svi su dobrodošli. Tako je. Dobrodošli su i bit će nama drago ako njih tamo vidimo svih. Što se tiče naše saradnje, ja bih rekao jednu stvar. Da danas večera sjedimo zajedno sa vama, sa češkim ambasadorom gospodinom Karlom Urbanom ovdje zajedno. Mi kažemo da sa Češkom imamo izvanredne odnose. Tako mi kažemo. Ja bih rekao da sa Crnom Gorom je to veoma slično. Naši odnosi su baš dobri. Naravno, to je i od toga kakvu ulogu slovačka diplomatija odegrala 2006. godine kod vas. Ali također moram da kažem da smo prijatelji na koje možete da se oslonite. I zaista mi je baš drago da u julu ove godine posjetio Slovačku predsjednik vaše države, gospodin Milo Đukanović. Ta posjeta je bila baš uspješna. I tokom ove državne posjete se dogovorili naše predsjednici da i zbog toga što ovo smo organizirali nakon 10 godina poslije toga kao je bio naš predsjednik države u Podgorici, da se ovaj period uzajamnih posjeta treba intenzivirati. Jednako ja bih želio da ojačamo malo ovu saradnju, to su ekonomske trgovinske odnosi, gdje bih želio da ulaze više slovačkih investitora kod vašu zemlju. Pričali smo o kulture, to je isto oblast gdje bih želio da ojačamo, jer kultura je baš važna za nas i to je neke sredstvo za komunikaciju među narodama. Ja bih rekao da ako se mi trudimo i fokusiramo, mi diplomate, za neku promociju naših država, i mislim da to radimo uspješno. Najbolje ove uvijek predstavljaju svoju državu umjetnici i sportisti. A to je to. Saglasna. Gospodo, hvala vam što ste bili gosti televizije Crne Gore emisije Fokus. Sve najbolje. Hvala vama na pozivu. Hvala vama. Ambasador Češke Karel Urban i Slovačke Boris Gandel govorili su za vas, poštovani gledaoci. A u Fokusu, odnosno Fokus, nastavljamo sa temom koja je imala svoje mjesto i vrijeme i u ranijim emisijama. Bavili smo se i analizom, a riječ je o klimatskom samitu u Glazgovu COP26 koji je prije 3 dana završen. Naredni je narednog novembra, naredne godine u Egiptu, a do tada kratak osvrt na ono što je bilo u Glazgovu. Vrijeme je da se sa riječi pređe na djela, inače biće prekasno za našu planetu. Možda je i ključna poruka koja je poslata iz Glazgova sa klimatskog samita. Oko 200 zemalja 2 sedmice pregovaralo je o budućnosti generacija koje dolaze i namjeri da se spase što se spasiti da. UN-ova konferencija jeste bila teška, odlikovali su je tvrdi, iscrpljujući pregovori, ali se gleda krajnji rezultat, a on glasi da je dogovor, kakav takav, postignut. Kao mjera svega zapisano je u dokumentu da se globalno zagrijavanje ograniči na 1,5 stepeni Celzijusa. Sporazumom je otvoren put višemilijonskim ulaganjima u zaštiti šuma, postrojenja za proizvodnju obnovljive energije, a tu je i poziv na napuštanje uglja. Uslijedio je red pohvala, red kritika. Dok jedni hvale ovakav klimatski dogovor, smatrajući da je konferencija o klimi bila dobra, drugi ne misle tako i naglašavaju nedovoljnost u svakom pogledu. Za pojedine zvaničnike najvažnije, kažu, upisana pobjeda. Jeste krhka, rezultat je mogao biti ubjedljiviji, ali ovakav mora biti prihvatljiv. Tu je i činjenica da se prvi put više od 190 zemalja saglasilo da se trebaju oglasiti, kako britanski premijer reče, smrtna zvona za energiju ugljom. S druge strane, naučnici podvlače nesumnjivi jaz između zahtjeva da se protiv klimatskih promjena istinski i odlučno bori i između sporih i tromih koraka koje države preduzimaju. Kamen spoticanja upravo su fosilna goriva. Iako je napuštanje uglja sada zvaničan zahtjev klimatskog samita u Glazgovu, nemoguće je ne primijetiti koliko je to komplikovano pitanje. Iako je većina zemalja tražila formulaciju postepenog ukidanja, izmjene su na zahtjev Kine i Indije morale biti uvedene u sporazum u posljednjim trenucima. Pojedine zemlje ističu da postepeno ukidanje korišćenja uglja u ovom trenutku tehnički nije moguće. Tako se ne može predvidjeti ni u jednom scenariju da će Indija imati nultu stopu na ugalj ni do 2050. Kina obećava da će postati klimatski neutralna do 2060. Rast i održivost mogu i moraju ruku pod ruku, zato i zajednička poruka koja ohrabruje jeste da borba protiv štetnih gasova u što većem broju zemalja mora da ima istu važnost kao i borba za privredni napredak. Kada je riječ o pomoći siromašnim zemljama, navedeno je da do 2025. bude udvostručena pomoć siromašnim zemljama na 40 milijardi dolara godišnje. Ta pomoć trebalo bi da im pomogne u borbi protiv posljedica klimatskih promjena. Prvi put je prihvaćen i stari zahtjev da se uspostavi fond iz kojeg se formiraju obnova ili preseljenje ljudi u slučaju oluja, poplava, suše. Konkretnije sume nema na papiru, ali stoji da će to biti tehnička podrška, a da se neće plaćati kompletna šteta. Države se tako pozivaju na transparentnost u ovom procesu. Šta će zaživjeti u praksi, ostaje da vidimo. Samo da ne bude mrtvo slovo na papiru. Rezervnu planetu nemamo, zato moramo da učinimo sve kako bi ovu spasili od klimatske katastrofe na čija vrata već kucamo. Još jedna aktualna tema također pominjana. Bugarska je ponovo birala parlament, ali i predsjednika. Građani Bugarske u nedjelju su treći put u posljednjih 7 mjeseci izašli na parlamentarne izbore. Podsjetit ću da nijedna stranka nije uspjela da sastavi vladu nakon glasanja koje su bila u prethodna 2, u aprilu i julu. Kakve su šanse da se to desi ovoga puta još se ne zna. Zna se da društvo očekuje da partije konačno ispune svoju obavezu i da zaživi vlada koja bi konačno preuzela odgovornost za velike odluke. To bi prvenstveno, prema mišljenju analitičara, mogla da uradi pobjednička partija na izborima Nastavljamo promjene, koja je osvojila najviše glasova, 25,34%. Tu antikorupcijsku partiju nedavno su pokrenula dvojica ministara iz prelazne vlade Asen Vasilev i Kiril Petkov i za kratko vrijeme zaslužili podršku birača. Riječ je o dvojici muškaraca sa diplomama Harvarda. Najavili su poštene pregovore o novoj vladi kao i borbu protiv, kako se često čuje, neobuzdane korupcije. To svakako nije jedini problem. Najkrupniji čini se da jeste. Tu su izazovi poput veoma složene, odnosno nikad teže situacije s korona krizom i njenim upravljanjem, kampanji vakcinacije, zdravstvenim sistemom uopšte. Naime, tehnička vlada nije u mogućnosti da preuzme odgovornost za važna pitanja poput spora sa Sjevernom Makedonijom. Oči ne samo ovih država su u znaku očekivanja od novih bugarskih vlasti u vezi sa daljim napretkom Sjeverne Makedonije ka Evropskoj uniji. Tako su očekivanja da Bugarska povuče veto koji je stavila na početak pregovora. Upravo se tu i vidi značaj formiranja nove vlade, jer tehnička ne može da odluči o takvim stvarima u nedostatku ustavnih ovlašćenja. Da će biti teško doći do nje, ukazuje podatak, tačnije izjava jednog od lidera partije Nastavljamo promjene, koji je odbacio mogućnost saradnje sa strankom GERB Bojka Borisova, kao i sa turskom strankom Pokret za prava i slobode. Upravo su te partije osvojile drugo, odnosno treće mjesto na izborima. Konzervativna stranka GERB 22,43% glasova, dok je stranka Pokret za prava i slobode dobila 13,68% podrške. Inače, izlaznost je bila ispod 40%, što ne čudi ako se ima u vidu zasićenost izborima. Istovremeno s parlamentarnim održani su i predsjednički izbori. Predsjednik Bugarske će biti poznat nakon drugog kruga u kojem će biti aktuelni šef države Rumen Radev, koji je i favorit jer je osvojio blizu 50% glasova. Protiv kandidat će mu biti nezavisni kandidat, rektor Univerziteta u Sofiji Anastas Gerčikov, koji je dobio skoro duplo manju podršku, 25%. Toliko u Fokusu, poštovani gledaoci. Hvala na pažnji i povjerenju. Doviđenja.